Okupljanje audiologa u Dubrovniku jedan je od onih kongresa koji imaju iznimnu važnost i za opću bolnicu. Pa značajan za sve naše kolege u općoj bolnici Dubrovnik koje se bave tim pozivom, koji se bave tom granom medicine otorinolaringologijom i jasno pod njezinom podgranom i upravo imamo tu naših par kolega, posebice recimo dr. Sadošner i tako lijepo je vidjeti i kolege starije koje smo sretali tijekom edukacije, dakle tijekom 6 godina medicine. Naravno ovakva okupljanja uz izmjenu iskustava prilika su i za učenje. Pa mogu saznati u prvom redu svjetske trendove, hrvatske trendove i najosnovnije jasno što mi možemo ponuditi našim pacijentima kroz unapređenje rada naše bolnice. Mi smo kroz natječaj za dnevnu bolnicu, projekt dnevne bolnice opće bolnice Dubrovnik upravo planirali cijeli niz sadržaja iz ovog područja. Kongresom audiologa zadovoljan je i prvi čovjek grada koji vidi mogućnost za širenje i turističkih mogućnosti u ovoj sferi. Sigurno da je dobro da se ovakvi kongresi održavaju u Dubrovniku. Činjenica je da je Dubrovnik očito izvrsna destinacija za sve kongrese ovog tipa. Svjedočili smo nedavno jednom velikom kongresu geologa, sada je ovaj, uskoro se najavljuje novi kongres Nobelovaca, tako da Dubrovnik sa zadovoljstvom može reći da smo sigurno top kongres destinacija. Koliko ovo važno, naravno, za promicanje i svih novih tehnologija, ono je važno i u činjenici da se promiče Dubrovnik kao destinacija, da ovi ljudi dođu po prvi put, neki vide naš grad i samim time, evo, i turizam na taj način dobiva jednu novu dimenziju. Kongres obuhvaća širok spektar tema od audiologije do otologije.